não virava, mas ele tem esta na oco. Evo to rukice i to bravo, bravo. Bravo, i glavicu nasloni, malo te još narastem. Kako ti je lijepo oko, da te slikam. Tako, bravo Juta. Bravo. Kada prvi put voditi dijete na okulistički pregled? Je li dovoljno samo pratiti djetetov vid kod kuće ili je pravo vrijeme sistematski pregled pred školu? S tim se pitanjima susreću mnogi roditelji. Preporuka je da se svako dijete pregleda u oftalmološkoj ordinaciji unutar barem prve 3 godine života. Zašto? Zato što je kad se dijete rodi, u prvih nekoliko godina najplastičnije razdoblje, najaktivniji razvoj vida i bilo kakav poremećaj koji postoji može se najbolje i najuspješnije liječiti u tom razdoblju. Primijete li roditelji sami neka odstupanja u vidu ili u obitelju ima problema s vidom, dobro je doći na pregled i ranije. Tijek prvog pregleda kod oftalmologa ovisi o dobi djeteta. Kod sasvim malih beba naravno ne možemo dobiti vidnu oštrinu djeteta, ne možemo vidjeti koliko ono vidi, ali zato možemo vidjeti da li oči ravno stoje, možemo vidjeti da li dijete prati predmet, možemo vidjeti raširiti zjenicu i tako dobiti ne samo dobar uvid u stanje očne pozadine i dubine oka djeteta, nego i odrediti kakva je djetetova dioptrija. Kako dijete raste, informacije o vidu je sve više. Tako će liječnik saznati vidnu oštrinu, a različitim testovima provjeriti koliko dijete vidi na jedno, a koliko na drugo oko. Ima li stereo sliku i je li slika pravilno ujedinjena u treću dimenziju. A kaj sad? Šta je ovo, Juta? Krug. Bravo. A ovo? Jabuka i krug. Bravo. Najčešće sa čime se susrećemo kod djece su naravno refrakcijske greške, što znači da djeca mogu biti dalekovidna ili kratkovidna. To se i kod djece rješava tako da je jako bitno da se raširi zjenica, što često roditelji kažu mi ne bi širili zjenicu jer to zahtjeva dosta vremena i djeca ne vole kapanje, međutim to je apsolutno obavezno kod djece napraviti. Svi ti pregledi dječji nisu neugodni za dijete. To se sve napravi na neki način kroz igru, njima se objavlja. Njima to bude zabavno, dakle to njih ništa ne boli, nije nikakva trauma i nema razloga da se izbjegava, pogotovo ako roditelji prije dijete pripreme sa njim razgovaraju. Ono što najčešće osim tih refrakcijskih grešaka susrećemo kod djece je takozvana slabovidnost ili ambliopija. To znači da dijete slabije vidi na jedno ili oba oka i to je vrlo bitno da se otkrije dok je dijete malo, dok je što manje, da se može nošenjem određene korekcije, zatvaranjem boljeg oka kako bi se dalo šansu i treniralo loši oko da gleda, da se može liječiti, jer to je stvar koja se može liječiti samo dok je dijete malo, poslije je već kasno. Još jedna stvar sa kojom se često susrećemo kod djece je bježanje očiju ili strabizam. To je isto tako stanje koje se može nekad pomoći sa naočalama, a u nekim slučajevima je potrebna i operacija. Dilemu treba li djetetu ponuditi naočale ili leće treba ostaviti za kasnije. Leće se u prvim godinama života daju djeci samo s iznimnim poremećajima vida i zato preporuka liječnika za malce naočale su bolje rješenje.